Dobrodošli u još jednu epizodu na ovom kanalu. Danas ćemo vam pokazati jedan program. Vidite, zanimljiv je program, vi kao svirate bubnjeve. Vidite kako je program stvarno lijep, ne zauzima mnogo, zove se Ultimate Drum Kit. Ja ću ostaviti link sa download ovog programa u deskripciji. Evo, meni se baš svidio i vi stvarno možete svirati pravo neku pjesmu, na primjer ulogu bubnjara. Možete stvarno svirati, znači može svaki ton, ko zna na ovo. Ja baš nisam toliko jer nisam vježbao. Ali evo imate slova pa isprobajte svaki zvuk ili ako ste muzikalni idite neku pjesmu naći pa note i to i odsvirajte lijepo. Preko ovog programa zanimljiv je. Stvarno je zanimljiv, eto samo ovo je kratak klip koje sam samo htio da vam pokažem. Ovaj program, inače download link će biti u deskripciji, znači ovo ovdje. Nego ovako. To kad budete našli doći će ovako i idete ovo prvo. I to, ovo Ultimate Drum Kit. Ne ovo, imate ovdje još nešto Drum Simulator. Ali ne, znači čini mi se da to nije toliko kvalitetno koliko i ovo gore. Onda vam. I ništa, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Ovo je bio kratak klip kako da se malo koriste ovi bubnjevi. A sada se odjavljujemo. I doviđenja. Oh yeah.